Hrvatska kao nositelj skupine trebala lakše odraditi posao u kvalifikacijama, no tek smjenom Ante Čačića i pobjedom protiv Grčke u doigravanju izboren je odlazak na petu svjetsku smotru. Od reprezentacije koja ima igrači u najvećim svjetskim klubovima, logično je očekivati prolazak skupine, nešto što navijači čekaju još od brončane 98. Prema običaju trebali bi igrati u 4-2-3-1 formaciji, gdje uzde ekipe drži Luka Modrić koji očekuje podršku od dvojce Ivana, Rakitića i Perišića. Nekoliko je dvojbi za pozicije, no one bi trebali biti odlučene najkasnije do početka druge utakmice s Argentinom. Jednostavno moramo dati sve od sebe i da to bude na najbolji mogući nivou. Treba se puno stvari poklopiti, ali ne sumnjam u našu reputaciju, imamo jako kvalitetne igrače i njihova kvaliteta mora doći do života. Pripremni period nije prošao najbolje. Nakon alarmantnog poraza od Perua i mršave pobjede protiv Meksika na američkom tlu, krenulo je miksanje formacije i traženje idealne postave. Najbolje se to moglo vidjeti u porazu od Brazila i u preokretu protiv Senegala, gdje su nastavljene neuvjerljive partije, prije svega igrači od kojih se očekuje da nose reprezentaciju. Prema izborniku Daliću, neke velike promjene u startnoj postavi ne bi trebalo biti, a je li to pametna odluka, vidjet će se već protiv Nigerije.